već zato što sam šef izvornog štaba Demokratske stranke i sve ovo što kažem vama, duplo gore kažem u kamere. I ne zato što lažem, već zato što je to istina. Da su nama deca gladna, da su penzioneri gladni, da su prosvjetni radnici postiđeni. Smanjili su subvencije za poljoprivredu. Smanjili su subvencije za poljoprivredu. Ne dajemo sredstva iz posice za kukuruz, moraka, od koje ne sme da odstupa nijedna politička partija. Ne poznaje poljoprivredna kultura predsjednika vlade ili predsjednika Srbije. Oformit ćemo fond za razvoj agrara, to također stoji u programu Demokratske stranke. I pomagalo ljudi. Izvinite, moja baba i moj deda ne znaju kako se praši kukuruz.